I ne smijemo zaboraviti da čimbenici rizika razvoja hepatocelularnog karcinoma, što je danas već nekoliko puta spomenuto, a dozvolite da i ja to kažem, dakle nije to samo pretjerana konzumacija alkohola ili infekcije virusima hepatitisima B i C, nego najčešće, kako smo i danas čuli, to je sve veći udio uzimaju to i debljina, dijabetes i ova ta nealkoholna masna bolest jetre. I zato bi ja evo apelirala na sve vas koji ste danas ovdje i kao panelisti i kao slušaoci koji ste prisutni ovdje da jedino ako svi zajedno nešto napravimo i ne stigmatiziramo te bolesnike, može se na taj način pomoć tim bolesnicima. Ja mislim da jedno od najracionalnijih, najsuvislijih i najisplativijih zbilja ulaganja koje možemo napraviti u našem zdravstvenom sustavu u globalu je to da imamo, i to se ne odnosi samo na rak naravno, da imamo što je moguće kvalitetnije podatke o svakom stadiju i o dijagnostici, terapiji i putu bolesnika kroz sustav, nemojmo zaboraviti. Mislim da je to jedna od esencijalnih stvari koja je i za hepatocelularni jako važna, što smo čuli i sa strane primarne i sa strane tercijarne zdravstvene zaštite, gdje će, i nemojmo nikad zaboraviti, ne liječe se svi bolesnici, nije svima jednako dostupno liječenje u Hrvatskoj iz čisto organizacijskih razloga. Nije sve jedno jeste da živite li u centru Zagreba ili negdje na periferiji. Obiteljski liječnik doista u jednom idealnom modelu skrbi za cijelu obitelj i tako ima jako dobar uvid u osobine obitelji, u genetiku, stil života, recimo pojavnost malignih oboljenja. Isto tako, osnovna karakteristika skrbi u obiteljskoj medicini je jedna longitudinalna skrb, odnosno hajdemo tako reći, od rođenja do smrti, jedan liječnik i jedan pacijent. I kontinuiranost. Imajući uvid u individualne i obiteljske osobine, u zdravstveni karton pacijenta u kojemu su navedena sva prethodna događanja i oboljenja, svi lijekovi koje pacijent uzima, koliko dugo i zašto, obiteljski liječnik doista može vrlo rano uočiti rizične faktore za oboljevanje od najčešćih kroničnih nezaraznih bolesti. Ključna priča je upravo ovo što ste spomenuli i što svi zapravo spominju, a to je ta preventivna aktivnost. Doktor Šokerija nam je dao jedan prekrasan uvod gdje bi možda mi sada ovako gledali, pa to nije neki veliki javno-zdravstveni problem u Republici Hrvatskoj. Međutim, kada gledamo tih 400-500, dakle, oboljelih, vidimo ogromnu stopu smrtnosti među njima. Dakle, upravo to mora biti naš ključni zapravo zahvat. Dakle, govorimo na neki način o probiru bolesnika, odnosno ono što mi volimo reći žargonski ranom otkrivanju. Ovdje je zapravo slučaj takozvanih oportunističkih, stratificiranih, dakle, programa, zašto, koji su usmjereni praktično prema rizičnim skupinama. Ciroza i jetara, to je zapravo rizična skupina. Koliko to provodimo u Hrvatskoj, pa vjerujem da među našim auditorijom prevladavaju nekako i liječnici i zdravstveni djelatnici i mi sami zapravo moramo i sebi priznati, a onda naravno i drugima, da to zapravo ne radimo onako kako treba. Kad već razgovaramo se o pandemiji COVID-a, postoji naravno i druge pandemije, između ostalih postoji i pandemija debljine. Znači, to je problem koji je prisutan u cijelom svijetu. U Hrvatskoj, nažalost, postoji epidemija tog problema i prekomjerne tjelesne mase i debljine već duži niz godina i usudit ću se reći da iako smo uspjeli u onome što svjetska zdravstvena sugerira, to je zaustaviti porast debljine u odraslih, pa smo čak došli i do jednog značajnog pada kod žena, zahvaljujući čemu je zapravo sa nekakvih 59 smo pali na 57,4% odrasle populacije u Hrvatskoj s prekomjernom tjelesnom masom i debljinom, ali to ide na račun žena, značajnog pada tog problema u žena. Nažalost, u istom tom razdoblju između 2003. i 2015. kad možemo uspoređivati podatke
studija na reprezentativnim uzorcima u Hrvatskoj je došlo do značajnog porasta prekomjerne tjelesne mase i debljine u muškaraca, tako da smo ovog trenutka na prvom mjestu. Rak nije smrtna presuda. Mi danas svjedočimo tome da otprilike tri četvrtine bolesnika u najrazvijenim zdravstvenim sustavima preživi 5 godina, što je komparabilno s cijelim nizom drugih kroničnih bolesti. No međutim, spomenuli ste multidisciplinarnost, ona je, ako je igdje bitna, onda u bolesnika sa hepatocelularnim karcinomom. Činjenice radi da on nije samo zloćudna bolest, već nastaje u najvećem broju bolesnika na prethodno oboljeloj jetri, dakle jetri smanjene sposobnosti. To nama naravno često i ograničava mogućnosti liječenja i nerijetko mogu to tako reći, bolesnik umre zbog jetrenog zatajivanja, a ne zbog napredovanja zloćudne bolesti. Kontrola jetrene bolesti naravno je direktno povezana i sa razvojem hepatocelularnog karcinoma, onda i njegovom sudbinom. Ali u svakom slučaju, ekonomski sam duboko uvjeren da je isplativo uložiti u screening programe, u rano otkrivanje, jer tu ćemo polučiti apsolutno najbolje rezultate. Očekujemo da ćemo u budućnosti i u puno ranijim fazama omogućiti izlječenje i od hepatocelularnog karcinoma, jer ako se on otkrije u ranoj fazi, to je izlječiva bolest. A nažalost, i prema svjetskim podacima i podacima nekakvim koji možda nisu do kraja čvrsti podaci, nažalost samo 20% osoba sa cirozom je zaista u sustavnom probiru ultrazvukom jetre u najrazvijenijim zapadnim zemljama i najrazvijenijim zemljama svijeta. Jedan od razloga je stigma. Jedan od razloga je zapravo što ti pacijenti nemaju dostupnost ultrazvuku, koja je metoda koja bi trebala se raditi svakih 6 mjeseci. Ako se bolest otkrije, ona se može kirurški ili lokoregionalno izliječiti i to je ono što klinička bolnica Merkur nudi, mogućnost izlječenja u ranim fazama bolesti.